Dva pitanja imam. Ne znam jeste li vidjeli danas priču o tome da tvrtka jednog bliskog poslovnog partnera, Pavla Vujnovca, od Fortenove kupuje jednu od najatraktivnijih pozicija zapravo u gradu Zagrebu, u kojoj je konzum. I to kupuje većim dijelom kreditom koji je hipoteka na istu nekretninu. S obzirom na način na koji je Fortenova, koja jeste privatna tvrtka, ali posebnim zakonom formirana, kako komentirate taj proces? Pa mislim da bi prvenstveno taj odgovor trebali tražiti od AZTN-a. Mene baš zanima kako će Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja komentirati sve ovo što ste vi rekli. Sve što ste rekli je točno. Mislim, za to postoji, za to je smišljena ova agencija. Šta da vam drugo kažem? Da se snebivam. Pa mislim, toliko stvari imamo koje nam se događaju iz dana u dan, da jednostavno na šokove, na neobične stvari, pod navodnike neobične, su, vjerujem, apsolutno svi oguglali. Pa ako nam je išta ostalo što funkcionira od institucija u Republici Hrvatskoj, pa evo očekujemo tih institucija da konačno počnu obavljati svoj posao. Sada očekujemo od AZTN-a da se oglasi na temelju svega ovoga što ste rekli.